Hvaljen Isus i Marija, cijeloj domovini, svim našim ljudima gdje god da su i svima oni koji mole ovu krunicu. Zamoljen sam da i ja dam jedan mali doprinos u tome. I ono što mi se čini važno ovdje istaknuti je, kad sam pisao, ovu moju nakanu za domovinu, je red, povjerenje u red, koji je, čini mi se, ozbiljno narušen. Mi znamo, to već uče djeca u osnovnoj školi, kako postoje zakoni prirode po kojima se sve događa i unutar kojih se jednostavno sve mora ponašati. Ne znam, zemlja se vrti, sunce grije, baciš kamen u zrak, on padne na pod. Ako neki predmet dovoljno zagriješ, on se zapali. Ako ga ohladiš, vatre nestane. I tako možemo nabrajati do ne znam kuda. Isto tako postoje zakonitosti u našem društvenom životu. I sad nekakav vrhunac tih nekakvih zakona donosi Isus Krist. I prije njega to Mojsije donosi u 10 Božjih zapovjedi. I to je nešto što je okosnica postojanja čovjeka kao socijalnog bića, u smislu ne samo društvenom odnosu, nego u odnosu s Bogom, koji je zapravo najzahtjevniji odnos čovjeka i najpotrebniji odnos čovjeka. I odnos čovjeka prema svemu što je stvoreno, pa između ostaloga i prema domovini. Nepoštivanje tih zakona znači ozbiljno dovoditi u pitanje vlastiti opstanak u konačnici. To znači ugrožavanje samoga sebe. To znači ponašati se kao malo dijete koje prvi put, vidi vatru, pa ide gurat ruku unutra, pa mu ti kažeš ne. I onda, kad ga ne uspiješ primijetiti, opaziti, kontrolirati, on gurne ruku i opeče se. I kad se opeče, nauči, ali bude kasno jer se opeko. On je naučio za drugi put. I jedna od tih zakonitosti koja mi se čini da je jako važna je poštenje. Poštenje i povjerenje da ima dobra. I povjerenje da ako ideš dobro, ako radiš dobro, da ćeš imati više nego ako ne radiš dobro. Makar ovaj svijet nastoji nas uvjeriti u suprotno. Stalno donoseći nam nekakve primjere tih koji su uspjeli, koji ponašajući se suprotno. Evo, čini mi se jako važno za našu domovinu da se vrati jedno povjerenje. Nije ono nestalo. Ima jako puno ljudi koji su jako dobri. Ali bih htio dati da se da jedan naglasak na to, da to ponovno postane važno. Da nije svejedno kako se ponašamo. Da poštenje zaživi među nama.